Zbog korone od ponoći drugačija pravila na granicama i u javnom prijevozu. Lipanj na kraju, a većina suvenirnica zatvorena. Hoćemo li ovog ljeta navijati i igrati najveće amatersko vaterpolsko natjecanje na svijetu? Poštovani gledatelji, dobar vam dan na početku vijesti Libertas televizije. Ono što je najavljeno, to je i učinjeno. Od ponoći na granicama vrijede nove stare mjere. Nacionalni stožer objavio je tko će nakon što pređe granicu morati u samoizolaciju, te gdje je ponovno obvezno nošenje maski. Ukoliko žele u Hrvatsku, svi iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Kosova i Sjeverne Makedonije morat će u samoizolaciju. Te osobe će biti dužne boraviti u samoizolaciji u vlastitom domu, odnosno drugom odgovarajućem prostoru u vremenskom trajanju od 14 dana od dana ulaska u Republiku Hrvatsku, a obveza samoizolacije se ne primjenjuje na putnike koji prilikom ulaska u Republiku Hrvatsku tranzitiraju kroz navedene zemlje. Mjere se vraćaju i u javni prijevoz. Vozači, putnici i ostali zaposlenici obavezno moraju nositi maske. Putniku koji nema medicinsku masku ili masku za lice, pružatelj usluga javnog prijevoza ne smije dopustiti ulazak u prijevozno sredstvo, odnosno vozač ne smije započeti vožnju ukoliko se u prijevoznom sredstvu nalaze putnici bez medicinske maske ili maske za lice. Obje mjere na snagu će stupiti nakon ponoći. U ovoj fazi suživota sa virusom ćemo u svakom trenutku biti spremni promptno reagirati kad je u pitanju ili propisivanje određenih mjera, donošenje odluka ili relaksacija odluka, i siguran sam da ćemo postići ono što nam je apsolutni cilj, a to je zaštita života i zdravlja ljudi i odvijanje ekonomskih i socijalnih aktivnosti, drugim riječima života u ovoj novo normalnoj fazi na novo normalan način. Hrvatska broji 22 novo zaražene osobe, od 139 trenutno aktivnih slučajeva, 18 ih je u bolnici. Dubrovnik je na sreću bez novozaraženih. Kako je opće zdravstveno stanje troje zaraženih, te zašto je ekipa COVID ambulante i dalje na lopudu, doznala je naša Laura Domitrović. Rezultati uzoraka poslanih sa krajnjeg juga na svu sreću redom su negativni. Danas ćemo izraditi 34 uzorka za analizu, tako kroz par sati ćemo imati rezultat. A što se tiče uzoraka, uzeta su 34 uzorka. Broj novoboljelih je onaj jučerašnji, znači broj to je do sada sve ukupno 3 oboljele osobe. Od troje novoboljelih u bolnici je trenutačno jedna pacijentica. I on je stabilno, ali zbog općih uvjeta, nemogućnosti samoizolacije, mu je sigurnije da je u bolnici. Dom zdravlja Dubrovnik ponovo je uspostavio COVID-19 ambulantu. Nakon što smo nakratko postali korona-free županija, virus se pojavio kod jednog djelatnika hotela Lafodije na Lopudu, koji je došao iz Zagreba. Dom zdravlja je nadležan za obiteljsku medicinu i COVID ordinacija koja je nadležna za uzimanje briseva. Danas su naši tehničari išli na Lopud i uzeli su 15 briseva. Prisutnost medicinskih timova, posebice na otoku, nije ugodan prizor. Mislim da nema nekakve velike ni panike, ni zabrinutosti previše ljudi. Tri pozitivna slučaja nisu još uvijek razlog za paniku, no za oprez uvijek mjesta ima. Korona i mjere stožera čuvaju zdravlje, ali uništavaju imunitet i onako nezdravog gospodarstva. Mnoge sobarice i konobari sa adresom u Bosni i Hercegovini ostali su bez posla. Nove mjere zagorčat će život onima koji još uvijek rade u dubrovačkim trgovinama i na gradilištima. Kako će se s novim mjerama nositi oni kojima otvorene granice život znače? Kad su se granice prvi put zatvorile, Darko je ostao razdvojen od svoje obitelji. Ženu i dvoje djece nije vidio preko 2 mjeseca. Bili smo odvojeni, bilo je teško naći smještaj i naravno za firmu i za mene, ali se nekako uspjelo to završiti i odraditi. Neki naznačaj da će biti isto kao i prije 2 mjeseca,
A naravno, bilo je teško ovdje bez svoje familije i porodice, ali ako bude, gledat ćemo nekako da se opet završi kako je prvi put bilo. Elvir je ove zime iz Tuzle došao po prvi put raditi u Dubrovnik, a da će ga pandemija na neko vrijeme razdvojiti od obitelji nije se nadao. Jeste, ostala porodica komplet Tuzli. Ovdje sam došao, za vrijeme koronije sam bio 2,5 mjeseca, bilo je teško i za mene i za firmu, morali smo stan tražiti i tako, bilo je teškoća, ali eto, sve smo prošli. Kako radnici kažu, ništa im ne prostaje nego nadati se najboljem. Građevinske firme pobrinule su se za što bolje uvjete. A ljudi su odvojeni od svojih obitelji, ne mogu poći za vikend doma, navikli su poći doma. Mi smo im omogućili smještaj, omogućit ćemo im topli obrok, tako da evo, što se naše strane tiče, mi smo spremni. Svoju djecu neće vidjeti ni radnica u trgovinama. A do kada i koliko će to trajati i koje točno mjere će se poduzeti, preostaje vidjeti što će odlučiti stožer. I dok se mjere vraćaju, u Hrvatskoj se mnogi pitaju je li one vrijede jednako za sve. Premijer Andrej Plenković bio je u kontaktu sa zaraženim Novakom Đokovićem. Na koronu je negativan, u samoizolaciju nije morao. Kontakt sa tenisačem negira, a stožer objašnjava kako dodir šakom nije fizički kontakt. Je li premijer na svježem zraku samo zato što je premijer, pitali smo vas, naše sugrađane. I dok se na javnim površinama poput tržnica još uvijek strogo pridržavaju uputa za sprječavanje širenja zaraze i dok mnogi još uvijek stoje u samoizolaciji ili nose maske, čini se kako za naše političare ista pravila ne vrijede. Premijer Andrej Plenković tako još uvijek obavlja svoje predizborne dužnosti te se kreće među ljudima. Pitali smo one koji se još uvijek pridržavaju pravila što misle o tome. Govori se nama, oni prvi dođu u podne i kad treba distancu, treba držati, ja rečem brnicu, treba držati masku, treba sve skupa, oni prvi se ne držu toga i onda što, malo dijete vidi gdje je tu mudrost, gdje je tu pravedno nešto, ne znam. A treba se čuvati, Bog je rekao čuvaj se, čuvat ću te, nećete, ne znam ko čuva, ako nećeš sam sebe, ako ne znaš sebi naći načina, kako ćeš nekoga drugoga poučovati da se čuva, ali tako. Trebalo bi bez obzira bio političar ili obični čovjek, svaki je čovjek, može prenijeti zarazu, bio Plenković ili Mato Kraj ili neko drugi, svaki može prenijeti zarazu, bilo gdje negdje gdje je područje zaraženo, trebalo bi tamo izbjegavati ići, tako. Ja mislim da bi on ipak to trebao nositi iz preventivnih razloga. Mislim da malo drugčija pravila vrijede općenito za političare i nas. Pa kako za koga? Za nekoga da, za nekoga ne. Zavisi s koje strane. To bi bilo to. Brojka zaraženih ponovno raste, zato se građane poziva da budu što odgovorniji dok politički vrh misli o nadolazećim izborima. Korona je na nečiju sreću, a na nečiju nesreću samoizolirala kruzersku industriju. 14 aviokompanija već leti prema Dubrovniku. Turisti dolaze što avionima, što autobusima. A kruzere, kako doznajemo, u Gruškoj luci nećemo vidjeti još neko vrijeme. Kruzeri su zbog smanjenog interesa turista počeli otkazivati dolaske za 8. mjesec, a pandemija im omogućava i otkazivanja u zadnji čas. Sad, s obzirom da imamo informacije od kompanija da mnoge brodove, mnogi su im brodovi u raspremi i da nema nekog bookinga za ovu godinu, tako da evo, ne očekujemo puno. Najavljeni su dolasci malih dužobalnih kruzera, no velike teško da ćemo vidjeti. Kralj ljeta preostaje kao jedina nada. Možda se nešto ipak dogodi u 9. 10. mjesecu, znači nekakvom kraju sezone ili podsezoni, jer ajmo reći da bi nas i to razveselilo s obzirom na situaciju kako se ove godine s koronom dogodila, bilo kakav i najmanji trag nekakvog kruzera sa putnicima nas u ovom momentu razveselio. Luksuzne jahte, Gruž broji više nego ikad prije. Elitni turizam je možda slamka spasa za ovu godinu. Svakako nije prihod naravno na razini jednog kruzera, ali s druge strane postoje nekakvi drugi benefiti od njihovog dolaska i sama činjenica da su tu i da se pojavljuju na nekako način nas veseli, jer ipak se nešto događa. Mega luksuznih jahti u Dubrovačkom akvatoriju će biti još, a neke će produžiti svoj ostanak. Kruzeri dođu jedno popodne i pođu dalje, dok jahte stoje i troše svoj novac u Hrvatskoj.
Jon Snow, Majka Zmajeva i Dubrovnik Made in China suveniri prošle godine tako popularni, ove sezone skupljaju prašinu. Suvenirnica u staroj gradskoj jezgri Dubrovnika ne nedostaje, no nedostaje turista koji bi suvenire kupovali. A kakav je promet u onim suvenirnicama koje ipak rade, doznao je Robert Žarak. Manje turista na ulicama znači manje turista u suvenirnicama, pa tako i manje otvorenih suvenirnica. I dok neki pokušavaju zaraditi na gostima koji se malo pomalo vraćaju u grad, neki su od sezone već odustali. Turisti će se ovih dana morati posebno potruditi ako žele naći suvenire, jer je većina trgovina još uvijek zatvorena. Uz to, mnoge suvenirnice otvaraju se kasnije u danu. Nade ipak ima. Neke suvenirnice sretne su vidjeti bilo koje goste. Pa evo, otvoreni smo zadnjih 5 tjedana, rekla bih da ukupno 3,5 do 4 tjedna dežuramo. U zadnje vrijeme ima malo gibanja, ima turista, dolaze, pogledaju i kupe što, tako da konačno, jeli, jer nije lako sjediti, čekati, a osobito gledati kako ćemo platiti porez i ostalo što treba, jeli. Tako da, evo, mi smo optimistični, nadamo se boljemu, iako smatram da će biti vrlo, vrlo polaka sezona. Posljedice pandemije ne vide se samo na broj gostiju, već i na tome odakle dolaze. Tu ima dosta Zagrepčana, mislim dosta, nema ih dosta, ima ih nešto. I općenito sa sjevera, Riječana, ali bilo je, bili su jedni Slovenci, Slovaci, Austrijci, Njemci, Amerikanka, tako da dolaze. Izgleda kako su se i ukusi malo promijenili. Sad trenutno u ovom periodu je uglavnom to doslovno sitnica, kartolina, magnet, možda koja stvarčica, ništa vele, tako da malo. Turisti koje smo uhvatili u šetnji Stradunom s druge strane ne obaziru se previše na suvenirnice. Actually, I'm not looking for souvenirs. Zapravo ne tražim suvenire. Uglavnom tražim majice i novu odjeću i zapravo sam sretan što je tiho i mirno ovdje. Nisam primijetio, ali tek sam stigao u grad. Ipak mislim da su suvenirnice važne jer su suveniri sjećanje na putovanje. Priča se kako se ovo ljeto možemo oprostiti od kruzera, što znači da suvenirnice, baš kao i mnoge druge djelatnosti u gradu, čeka teška sezona. Stigli smo i do sporta. Hoćemo li sa kapicama, navijačkim rekvizitima i barkama ovog ljeta uživati u brojnim vaterpolskim natjecanjima diljem dubrovačkih kupališta, zna Rafael Barkiđija. Sportska tradicija duga 36 ljeta došla je pod upitnik, no optimizma ima jer... Želja postoji, kao i svake godine, tako i ove. Mi se nadamo da hoće i radimo kao da je sve normalno. Na različite se načine tradicija održavala i u ratnim 90-ima, no virus COVID potpuno je drugačija situacija. Sve se mijenja iz dana u dan. Svjedoci smo ovog posljednjeg sportskog događaja koji je uzburkao vode. To je taj Adria Tour, teniski turnir u Zadru. Prijave na Divlju ligu traju do 13. srpnja. Zbog manjka obaveza prema turističkoj sezoni ove godine može se očekivati i pokoja momčad više. Nažalost, ova situacija sa koronavirusom je rezultirala da su mnogi bez tih obaveza koje su imali posljednjih godina, većina naravno vezana za turizam, i to je razlog zbog čega su mnogi, barem meni, spomenuli, jedva čekaju Divlju ligu da odigraju kao što su igrali unatrag 10 godina. 2020. nam je što šta promijenila, no neke stvari ostaju iste. Znamo da kvalifikacije će se igrati kup sustav sa repasažom, da će 8 najboljih, ukoliko se prijavi od prošle godine, imati osigurano mjesto u glavnom turniru. Njima će se dakle pridružiti 8 najboljih iz kvalifikacija i onaj glavni turnir koji traje nekih 15-20 dana će biti u onom sustavu 4 grupe sa po 4 sastava, svako sa svakim, po 2 najbolja u četvrtfinale i onda onaj klasični kup četvrtfinale, polufinale i finale.
Početak lige planiran je od 18. srpnja, a ždrijeb će se održati koji dan prije. No sve to bit će moguće ako nas zaobiđe COVID-19, ali i loše vremenske prilike. Sada kada je hrvatska košarka na dnu i rezultati nikad lošiji u povijesti, želimo ukazati na nepravdu prema ženskom košarkaškom klubu Raguza. Početak je priopćenja iz kluba, a povod je isti. Sporna odluka HKS-a. Još jedan apel iz Raguze, no ovaj put mnogo oštriji prema Hrvatskom košarkaškom savezu koji je poništio prvenstvo. Iz kluba tvrde, zbog određenih lobija, Raguza je oštećena. Zanimljivo je da je izjava jednog čelnika košarkaškog kluba Zadra izašla samo par dana prije sporne odluke, gdje on apelira na to da ne želi biti prvak, a u pozadini je skroz druga priča, znači čovjek je zadnji u regionalnoj lizi i pokušava utjecati na regionalnu ligu s obzirom da mu gostujući momčadi tipa Crvene zvezde, Partizana i ostale pune dvoranu i s time se financira. Znači on se odbija biti prvak u muškoj lizi, a ne želi biti da ne bi ispao iz ABA lige. U ženskoj košarci odigrano je 2/3 prvenstva, dok u muškoj nije. Odluke su mogle biti različite za mušku i žensku ligu bez krinke jednakosti, poručuju iz kluba. Kada se budu dijelila sredstva od sponzora i od buduće, podijeli isto tako ravnopravno na mušku i na žensku ligu. Pogotovo kad smo vidjeli da i ostali nacionalni savezi nisu donijeli u mnogim slučajevima iste odluke, znači bilo je odskakanje gdje se muški savez doveo jednu odluku, ženski savez drugu, nisu trebale biti nužno iste. Prvotnom odlukom promocije u višu ligu ili ispadanja iz nje nema. Ipak naknadno je odlučeno kako će u prvoj ženskoj ligi biti još 2 nova kluba. Samim time nagrađuju sve osim ženskog košarkaškog kluba Raguza koji ovu godinu dao sve od sebe da osvoji tu ligu. Niko nije znao da će nas ova pandemija pogoditi i nisi spreman na takav scenarij, ali da se moglo pričati, donijeti i oblikovati drugčiju odluku, moglo se. Kao pozitivan primjer navedena je odluka Odbojkaškog saveza o prekidu, ali i proglašenju prvaka, te odluka kojom se futsal liga nastavlja. No čini se da je HKS u svojoj odluci bio vrlo odlučan. Znači ne borimo se za novce, ne borimo se za interes, borimo se samo zato da nam neko pruži ruku i kaže bili ste najbolji. Kao da udaraš u zid, kao da bilo što rećeš da jednostavno neće se ni uzeti u obzir, niti uopće priča o tome, lako da će se razmisliti, da će se probati doći do nekoga rješenja, ali eto možda jednostavno takav naš savez, ne znam kako je baš u drugčijim, mislim da imaju sluha u drugim savezima i da se uvijek donese neka odluka kojom će više manje, bar većina klubova biti sretna. Neka ovo bude prvi i zadnji put da se pitanje prvaka mora rješavati pojedinim odlukama. Iz malonogometnog kluba Skver obavijestili su javnost kako je u 60. godini života iznenada preminuo dugogodišnji tajnik kluba, jedan od osnivača kluba, Siniša Bačić. Bio je i član stožera hrvatske futsal reprezentacije. Živio je za sport, za svoj Skver. Bio je osoba koja je u podne i ponoć znala svaku informaciju. Otvoren za sve, bilo kad i bilo gdje. Otvorenog srca radio je posao u klubu, ali i reprezentaciji. Doslovno, dobri duh našeg kluba. Bio je jedan od osnivača i od 1993. tajnik u kontinuitetu do današnjeg dana. Redakcija Libertas televizije izražava sućut obitelji i prijateljima. Automobilski sektor je na koljenima, a procjene pokazuju kako će ova godina biti najlošija od 2013. Poslovne minute. Europsko udruženje proizvođača automobila procijenilo je da će se tržište novih automobila u Europskoj uniji ove godine smanjiti za 25% kao posljedica pandemije koronavirusa. Očekuje se da će prodaja automobila pasti za čak 3 milijuna eura u odnosu na 2019. Prognoza za 2020. godinu najslabija je od 2013. a u postocima sumorni izgledi predstavljaju najoštriji pad koji je do sada zadesio europski automobilski sektor. U razdoblju od siječnja
godine do svibnja tržište je palo još više, za 41% na godišnjoj razini, ali se očekuje oporavak zbog ukidanja ograničenja uvedenih zbog pandemije u većem dijelu Europe. Iz udruženja proizvođača automobila pozivaju na subvencioniranje kupnje kako bi se oživjela potražnja. Brzobrodska linija ponovno počinje s plovidbom na linijama Split, Brač, Hvar, Korčula, Mljet, Dubrovnik i obratno. Svakodnevna plovidba kreće u ponedjeljak, a katamaran će svakodnevno polaziti iz Dubrovnika tijekom lipnja, srpnja i kolovoza u 16:30, a u periodu od 1. rujna do 25. listopada svakodnevno u 16 sati. Sutra će zbog neophodnih radova bez struje biti ulice Bokeljska od kućnog broja 16 do 31, Trpanska od kućnog broja 3 do 8 u vremenu od 8 do 15 sati, ulica Đorđičeva u vremenu od 9 do 14 sati, ulice Gornji Kono od kućnog broja 53 do 88, Viška kućni broj 20, Sinjska kućni broj 4 u vremenu od 11 do 16 sati, ulica Bartola Kašića u Novoj Mukošici kućni brojevi 12, 13, 15, 17, 19, 21, 23 u vremenu od 8 do 17 sati. Akcija darivanja krvi održat će se sutra u Općoj bolnici Dubrovnik na odjelu transfuzije od 8 do 12 sati. Dežurna je ljekarna u Gružu. Tko još nije slikao zalazak sunca i objavio to na društvenim mrežama? Znanstvenici se sada pitaju kako taj isti zalazak sunca izgleda na drugim planetama. Zalazak sunca jedna od najljepših prirodnih pojava. Fotografije zalazećeg sunca često preplavljuju društvene mreže, a mnogi su se možda zapitali kako bi ta ista pojava izgledala na drugim planetima. Geronimo Villanueva, nasljednje znanstvenik zaslužan za simulaciju koja prikazuje kako izgledaju zalasci sunca na drugim planetima u sunčevu sustavu, ali i izvan njega. Animacije pokazuju kako bi izgledao zalazak sunca iz perspektive promatrača na tim planetima. Kako se ti svjetovi okreću od sunčeve svjetlosti, fotoni se raspršuju u različitim smjerovima, a to ovisi o energiji fotona te tipu molekula u pojedinoj atmosferi planeta. Rezultat je lijepa paleta boja koja bi bila vidljiva nekome tko bi se našao na tim svjetovima. Dok su neki slični našem zalasku, neki se potpuno razlikuju, a neki bi čak mogli biti i ljepši od našeg. U NASA-i pojašnjavaju da je azurna boja zalaska sunca na Uranu, na primjer, rezultat interakcije sunčevih zraka s njegovom atmosferom, odnosno vodikom, helijem i metanom, koji upijaju crveni dio svjetlosnog spektra. Sličan fenomen se vidi na Zemlji tijekom potpuno vedra vremena, kada nebo izgleda jarko plavo. Od danas pa do kraja tjedna meteorolozi najavljuju čeka nas sve više sunca. Vremenska prognoza. U nastavku dana sunčano, a navečer porast na oblake sa sjeverozapada. Puhaće umjerena i jaka bura koja će prema kraju dana oslabjeti i okrenuti na sjeverozapadni i zapadni vjetar. Najviša temperatura zraka većinom od 24 do 29 Celzijevih stupnjeva. Lapad i Gorica 28, Gruž, Župa Dubrovačka i Gruda 29, te Mokošica i Capta 27 Celzijevih stupnjeva. Korčula, Vela Luka, Lastovo i Ploče 27, Mljet 23, te Vidi Metković 28 Celzijevih stupnjeva. Sutra će prevladavati sunčano, puhat će slab do umjeren jugozapadnjak, najniža temperatura zraka od 18 do 23, a najviša od 25 do 30 Celzijevih stupnjeva. U nastavku tjedna sunčano i sve toplije. Povoljne biometeorološke prilike prevladavat će u cijeloj zemlji. Uz laganu prehranu, dovoljno tekućine i zaštitu od UV zračenja, većina ljudi će se osjećati dobro, a tegobe uzrokovane vremenom ne očekuju se niti kod kroničnih bolesnika. Preporuča se izbjegavati suvišne napore u najtoplijem dijelu dana. Dragi gledatelji, toliko u današnjim vijestima Libertas televizije. Vi svakako i dalje ostanite uz naš program i Vijesti Plus, u kojima smo danas ugostili doktoricu Ljiljanu Beticu Radić. Ostanite i dalje uz nas. Lijep pozdrav i doviđenje.